Pošten si, mlad si, pametan si, hrvat si, vjernik si, načelnik si naše općine, sve si učinio zajedno s nama svećenicima da ove učenike i dostojno sahranimo, da im grob iskopamo dolje sa našim dragim pokojnim zabožljanima, da im napravimo i nadgrobni spomenik. Miro, braće, od srca ti hvala u ime župe i cijele općine Zagvozd. Zato te molim, uputi nam koju riječ. U ime općine Zagvozd i svoje osobno ime izražavam iskrenu ljudsku i kršćansku sućut obiteljima i Hercegovačkoj Franjevačkoj provinciji muški ubijenih brata Mehijora Prlića, Zdenka Zubac i Julijana Kožu i ostalih mučenika. Oni su ubijeni zbog toga što su pripadali hrvatskom narodu i što su propovijedali vjeru kršćansku. Svi su oni na neljudski način silno dovedeni u zatvor. Mučeni su i pogubljeni od zločinačke ruke nepoznate Zagvozdu i Zagvožđanima. Ubojice se nisu bojali ni Boga ni čovjeka. Ruku koja se ne krsti digli su na ljude u ime svojih zločinačkih ideala. Sve ovo vrijeme Zagvožđani su u svome srcu čuvali uspomene na sve te mučeničke žrtve, među kojima je bilo i više od 200 zagvoških sinova. Na njihovim su grobom za njih molili Boga i palili svijeće. Danas se Zagvozd i Zagvožđani svi mi zajedno dostojno opraštamo sa hrvatskim mučenicima i dalje ćemo ih čuvati u svome srcu, paliti svijeće i moliti Boga za njihove nevine duše. Dragi rodoljubi, lako vam bila hrvatska zemlja za koju ste život dali. Vaše muke koje ste podnijeli nisu bile uzaludne. One su po promisli Gospodnjoj ugrađene o spas hrvatskog naroda i očuvanju vjere Hrvatske, vjere katoličke, prostite. Nek vam bude još lakša hrvatska zemlja, počivali u miru.